Pozdrav prijatelji ribolovci! Dobrodošli na moj YouTube kanal gdje dijelimo strast prema pecanju i otkrivamo tajne uspješnog ulova. Ja sam vaš stari prijatelj i iskusni ribolovac, a danas imamo nešto zaista posebno. Pripremite se za prognozu ulova za 29. rujan 2025. godine u našoj prekrasnoj Hrvatskoj. Zašto će ovaj dan biti poseban? Pa, prijatelji, na pomolu je prva četvrt mjeseca, a prognoza vremena obećava stabilne uvjete, što je često ključ za dobar ribolov. Bit će sunčano i ugodno, savršeno za provesti dan uz vodu, a možda nas čeka i neka ugodna iznenađenja pod površinom. Ostanite sa mnom jer ću vam otkriti gdje tražiti ribu, na što je loviti i kako iskoristiti svaki trenutak ovog obećavajućeg dana. Idemo sada detaljnije, prijatelji, i vidjeti koje nas ribe čekaju i s kojim taktikama ih možemo prevariti. Orada, komarča. Orada, kraljica Jadrana, u rujnu je izuzetno aktivna i traži hranu. S obzirom na to da se temperatura mora još uvijek drži ugodnih vrijednosti, oko 21 do 22 stupnja Celzijusa, orade će se zadržavati na plićim dijelovima, posebno u blizini kamenitih brakova i rubova podvodnih livada Posidonije, gdje pronalaze obilan izvor hrane. Moja mala tajna je tražiti ih na dubinama od 5 do 15 metara. Najbolje je loviti na takozvani kančanicu, ili klasični ribolov na dnu s jednim ili dva predveza. Kao ješku preporučujem svježe dagnje, komade rakova ili naravno kraljicu ješki bibija. Ne zaboravite na finu opremu i strpljenje, jer orade znaju biti oprezne. Lignja. Kasni rujan je početak prave lignjolovačke sezone. S padom temperature zraka i blagim zahlađenjem mora predvečer, lignje se približavaju obali. Tražite ih u lukama, uvalama s podvodnom vegetacijom ili uz osvjetljene pontone, na dubinama od 2 do 10 metara. Lovite ih iz barke panulom, s malim skosavicama, pogotovo u sumrak i ranojutarnjim satima. S obale možete pokušati s klasičnim skosavicama na dnu, koristeći fiksni plovak. Boja skosavice. Uvijek imam nekoliko varijanti, ali zelene i narančaste s blagim sjajem često su dobitna kombinacija, pogotovo kad je mjesec u prvoj četvrti i daje dovoljno svjetla. Štuka. Slatkovodna. Za moje prijatelje na rijekama i jezerima, štuka će biti vrlo aktivna. S obzirom na to da se temperature zraka spuštaju, osobito noću na kontinentu, i riječna voda se hladi. To potiče štuke na intenzivno hranjenje prije zime. Tražite ih u plićim dijelovima jezera, uz rubove trske, u potopljenim panjevima i na sporijim tokovima rijeka. Aktivne su ujutro i predvečer. Najbolje je koristiti spinning opremu. Veliki wobleri, žlice i silikonske varalice u prirodnim bojama bit će pun pogodak. Pokušajte s jerking tehnikom za agresivne udarce. Obavezno koristite jaku predvezu od čelika ili fluorkarbona. Smuđ, slatkovodni. Smuđ, još jedan jesenski favorit, također će biti na meti. Smuđ voli bistru i nešto hladniju vodu. Kako dani postaju kraći, smuđ se povlači u dublje dijelove rijeka uz strme obale i podvodne prepreke. Najaktivniji je predvečer i noću. Opet je spinning u pitanju, ali ovoga puta fokusirajte se na dubinski jigging s manjim silikonskim šadovima ili klasične woblere koji zaranjaju dublje. Prirodne boje, poput imitacije uklije ili bijelice, često su najučinkovitije. Smuđ je poznat po opreznosti, stoga budite tihi i koristite što tanje strune. Sada da se osvrnemo na ključne uvjete za 29. rujan 2025. godine. Vrijeme. Generalno, očekuje nas pretežno sunčan dan diljem Hrvatske. Na kontinentu kao što su Zagreb i Osijek, jutarnje temperature će biti svježe, oko 5 do 11 stupnjeva Celzijusa, dok će se tijekom dana popeti na ugodnih 15 do 18 stupnjeva Celzijusa. Vjetar će biti slab, što je odlično za stabilan ribolov. Očekuje se stabilan atmosferski tlak, što je vrlo povoljno. Nema značajnijih oborina na vidiku, što znači da nećemo imati nagle promjene koje bi mogle utjecati na riblju aktivnost. Na Jadranu, u Splitu i Rijeci, bit će još ugodnije, s temperaturama zraka od 15 stupnjeva ujutro do 24 stupnja Celzijusa tijekom dana.
također pretežno sunčano i bez jakog vjetra. Temperatura vode. Temperatura Jadranskog mora u rujnu se prosječno kreće oko 21 do 22 stupnja Celzijusa. To je još uvijek vrlo ugodno za morske vrste i potiče ih na aktivno hranjenje. Rijeke i jezera na kontinentu bit će osjetno hladniji, vjerojatno oko 15 do 18 stupnjeva Celzijusa, što je idealno za jesenski ribolov predatora. Hlađenje vode signalizira ribama da je vrijeme za spremanje zaliha prije zime. Faza mjeseca. 29. rujna 2025. godine mjesec će biti u fazi blizu prve četvrti. To je općenito vrlo povoljna faza za ribolov. Mnogi iskusni ribolovci vjeruju da tijekom prve četvrti, kada se mjesec počinje jače vidjeti na nebu, riba postaje aktivnija i agresivnija u potrazi za hranom. Energija mjeseca kao da budi podvodni svijet. Opća aktivnost ribe. Općenito, riba će biti u fazi pojačanog hranjenja. Jesen je period kada se mnoge vrste pripremaju za zimu, što znači intenzivniji žer. Morska riba, poput orade i lignje, bit će vrlo aktivna zbog ugodnih temperatura mora i dolaska hladnijih noći. Slatkovodni predatori, poput štuke i smuđa, također će biti u punom žaru zbog općeg hlađenja vode. Dakle, imamo odlične preduvjete za uspješan ribolov. Na temelju svih ovih podataka, moja procjena za ulov 29. rujna 2025. godine je vrlo dobar do odličan kleva. Stabilno sunčano vrijeme s ugodnim temperaturama, povoljna faza mjeseca i pojačana biološka aktivnost ribe zbog jesenskog hranjenja stvaraju gotovo idealne uvjete, pogotovo za morske vrste i slatkovodne predatore. Eto, prijatelji, to bi bilo sve za danas. Nadam se da ćete ove informacije iskoristiti pametno. Želim vam ni repa ni ljuske. Obavezno mi javite u komentarima kakvi su bili vaši ulovi, što ste probali i kakve su vaše taktike za jesenski ribolov. A ako vam se svidio ovaj video i želite više ovakvih prognoza i savjeta, ne zaboravite lajkati i pretplatiti se na moj kanal. Koje su vaše omiljene jesenske lokacije za ribolov u Hrvatskoj? Podijelite svoja iskustva. Do idućeg puta, bistro!